Dakle, ovo što smo danas gledali je samo reakcija na jedno mogu što hoću. Na jednu bahatost koja izlazi iz okvira s kojim smo se bilo ko od nas bilo kada susretali. Ovo je prešlo svaku granicu. Dakle, frajeru, moraš čekati svoj red. Ako ne čekaš svoj red, dogodit će ti se ovo što se danas dogodilo i s obzirom da sam čuo pitanje, odmah mogu odgovoriti ne, ne bole nas ruka. Mogli bi mi još nekoliko sati ako treba, jer ovako ponašanje Plenkovića i HDZ-a koje su nam danas priuštili u sabornici ne zaslužuje apsolutno ništa drugo nego buku, galamu i jedan metaforički srednji prst kojeg smo mu pokazali. Ima li neki razlog zbog kojeg dio SDP-ovih zastupnika koje smo vidjeli na početku nije sudjelovao u lupanju? Ja sam čuo koliko sam mogao čuti da smo svi koji smo... Kolege su morali možda i neke fiziološke potrebe obaviti da ne ulazim u detalje. Imamo situaciju koja, dakle, na snimci prijenosa se vidi da gospodin Plenković diže ruku sa zahtjev za stanku prije nego što gospodin Reiner uopće progovara, međutim, usprkos tome, on je dao riječ premijeru i insistirao na tome da je gospodin Plenković zakasnio. Što mislite, što se nalazi u pozadini te operacije i možda tko ju je osmislio? Sada ćemo pozvati VAR da pregleda snimku šta se dogodilo, iako smo svi koji imamo zdrave oči u sabornici mogli vidjeti. Plenkoviću se naprosto više nije dalo čekati da se ispoštuje saborska procedura i da jadničak mora pričekati da netko drugi govori prije njega. Dvoje nas se izredalo, više od toga za njegov ego je tumač. Premijer bi trebao održati i završni govor danas još. Šta, imate li neki plan kako ćete za vrijeme tog govora? Dogovorit ćemo se. Dogovorit ćemo se što i kako. Hoćete li uopće moći kao klub, odnosno klubovi oporbeni reagirati na nešto što niste čuli? Pa s obzirom da sam primijetio da su neki mediji verbatim prenosili sve ono što je Plenković govorio, iako ga jako stojim 2-3 metra od njega, nisam čuo, dao sam si truda dok sam jednom rukom udarao, drugom sam čitao šta Plenković govori, pa sam primijetio da je on danas lagao. Pa je tako primjerice lagao da je u Hrvatskoj prosječna mirovina dosegla 47,2% prosječne plaće, jer majstor je iz izračuna izbacio pola milijuna umirovljenika, jer njihove male mirovine mu za njegovu priču ne odgovaraju. Dakle, itekako se imamo na što referirati, jer bez obzira na to što ga nismo čuli, mogli smo pročitati jer su se potrudili da to dođe do medija. Ako bi kojim slučajem HDZ-ovci primijenili istu strategiju kao vi, kada počne rasprava po klubovima, što ćete onda? Imamo mi i druge prilike i druge načine za reći svoje što imamo, ali neka udaraju. Jedno je udarati zato što se krši procedura, a sasvim drugo je to činiti iz osvete. Pa neka pokažu koliko su mali i za onih par ljudi u ovoj zemlji koji to do sada nisu vidjeli. Hoćete li nastaviti svoj govor ako se to dogodi ili ćete... Da, naravno. Još jedno pitanje, ako samo može, što se tiče govora koje je premijer pokušao održati, što smatrate možda da mu je najviše žao što nije uspio izgovoriti? To ćete njega pitati.